ko je i zašto naručio ubojstvo Ive Pukanića i hoda li on i dalje slobodno među nama. To je tema prve epizode Dosja Jarak, dugoočekivanog true crime serijala koji su neki imali prilike pogledati već večeras. Serijal Andrije Jarka, koji će uskoro premijeru imati i na RTL-u, prikazan je večeras na posebnoj projekciji predstavnicima medija. Pukanić, ubojstvo Ivane Hodak, masakar Ivana Koradea. Serijal se bavi najtežim zločinima u hrvatskoj povijesti. Dokumentaristički pristup, bogata produkcija, emotivne ispovijesti i novi detalji najstrašnijih zločina. Sve to Dosje Jarak, koji osim poznatog reportera, autorski potpisuje i vrhunski TV profesionalac Dario Todorović, kojeg možda pamtite i kao reportera RTL-ove Potrage, ali i Direkta. Nasmijao se i rekao, sad ću te ubiti. Jedna vijest koju smo upravo primili u dvorištu Nacionala u Zagrebačkoj Palmutićevoj ulici. Malo prije eksplodirala bomba. Atentat bombom na srce istraživačkog novinarstva. Kad smo birali slučajeve, jako smo visoko digli ljestvicu i filtrirali. Dakle, htjeli smo da je to nešto ili da je slučaj otvoren, kao slučaj u Pukaniću. Ili ako je zatvoren, da je ostalo puno previše upitnika oko svega. To su bili kriteriji kojima smo se vodili, a ne samo koliko je ljudi stradalo, jer to je čista matematika. Mi smo tu gledali stvarno puno, puno više toga. Kojim će se još temama baviti i što vas čeka u dosjeu Jarak, tko zna bolje nego Jarak. Andrija Jarak je moj večerašnji gost. Dobro večer, dobrodošao u Direkt. Lijepo te vidjeti. Hvala ti. Evo, konačno smo dočekali da kreće tvoja emisija. Bila je večeras projekcija. Reci mi kako je prošlo, kakvi su dojmovi, kakav je tvoj dojam? Čekali smo 14 mjeseci, da budem precizan. Evo, sad sam došao sa projekcije koja je bila organizirana za glavne urednike i novinare vodećih hrvatskih medija i rekao bih da su s velikom pozornošću gledali tu prvu epizodu koja se bavi slučajem ubojstva Ive Pukanića i Nike Franića. Naravno, oni će sutra u svojim medijima napisati kako su oni to vidjeli ili doživjeli, ali rekao bih da su prvi dojmovi reakcije bile vrlo pozitivne. Prije dva dana je bilo 15 godina da je ubijen Pukanić. To je stvarno slučaj koji je uvijek intrigirao javnost. Kako to da ste se odlučili početi zapravo baš sa tom epizodom i jeste li otkrili zapravo nešto novo o tome? Otkrili smo puno toga novog. Donosimo neke dosad neotkrivene detalje i rekao bih ekskluzivna svjedočanstva. Po prvi put o svom pokojnom ocu govori Sara Pukanić, njegova kćer, govori njegova sestra, ali jednako tako govore neki ljudi koji su bili na visokim funkcijama u to vrijeme. Dakle, što se događa? Znamo tko su ubojice Ive Pukanića. Oni su dobili ukupno 163 godine zatvora. Međutim, jedan od njih će izaći do godine, to je Luka Matanić, a mi još ne znamo tko su naručitelji i nalogodavci. Dakle, tko je naručio i platio ubojstvo Ive Pukanića? Ono što mi je bio glavni motiv, rekao bih, to je činjenica da je se preko tog ubojstva, preko tog zvjerskog zločina prošlo nekako onako usput. Kao dogodilo se, pa je to dogodilo. Ključno je pitanje tko je okrenuo glavu u sigurnosnom sustavu ove zemlje. Pet ubojica, međunarodnih kriminalaca, su 3 mjeseca pratili Ivu Pukanića. 3 mjeseca su bili u Zagrebu. Službe su znali da su oni bili u Zagrebu. Međutim, netko je okrenuo glavu ili u službama ili u vrhu države. Većina sugovornika nam tvrdi eksplicitno da je Pukanića ubila duhanska mafija. Međutim, njegova obitelj tvrdi nešto potpuno suprotno. I njegova sestra i njegova kćer misle da je ubojica u Zagrebu. I to je, rekao bih, Mojmira, najstrašnija stvar, jer možda je taj ubojica među nama. I opet ponavljam, ovi su osuđeni, međutim, mi ni dan danas, nakon 15 godina, a to je bilo prije 2 dana, ne znamo tko je ubio Ivu Pukanića i Niku Franića, o kojem se, nažalost, malo govori. A riječ je o bivšem direktoru Nacionala, koji je bio hrvatski branitelj, dragovoljac Domovinskog rata, koji apsolutno nema veze s ničim i koji je imao jednu užasno tešku, tužnu, životnu, ljudsku priču. Tako da cijeli taj koloplet tih događanja donosimo u toj prvoj i drugoj epizodi, jer bilo je nemoguće slučaj Pukanić napraviti u jednoj epizodi od 60 minuta. Zbog toga smo njega radili 2 epizode i ja vjerujem da ćemo gledateljima donijeti puno toga. Pregledali smo stotine sati arhivskog materijala, pročitali 1000 stranica suhih spisa, pokazat ćemo i neke primjerice skuter na kojem je aktiviran eksploziv kojim je Pukanić ubijen, tako da gledatelj očekuje, rekao bih, puno, puno novih detalja oko toga. Zanimljiva mi se čini isto i ova epizoda kojom se bavite ubojstvom Ivane Hodak. Nekako sam dojma da u Hrvatskoj rijetko ko vjeruje da je njen ubojica stvarno ovaj šlogar koji je za to optužen. Na kraju je čovjek i umro. Jeste li se i time bavili u toj epizodi? Pa dojam ti je dobar.
jer 95% građana ove zemlje i dalje misli da Mladen Šlogar, pokojni, nije ubio Ivanu Hodak. Međutim, mi imamo glavnog istražitelja koji tvrdi da je 10 od 10 dokaza od otiska pištolja, dakle od noktarice koja mu ispala, od još nekakvih detalja, da je to bio Mladen Šlogar. Nažalost, evo i ni obitelj Šlogar, ni obitelj Hodak, ni gospodin Zvonimir i gospođa Ljerka, to su nam rekli, i dalje ne vjeruju da je to napravio Mladen Šlogar. I kažu čak ako on to i napravio, po čijem je nalogu to napravio. Moram reći da mi je to bilo jedno od težih snimanja. Ti su divni ljudi izgubili sve što su imali u životu. Mjesecima smo s njima razgovarali i pregovarali, osobito sa gospodinom Hodakom, koji je onako, rekao bih, teškog srca pristao na to, i mislim da je to onako najemotivniji trenutak u cijelom ovom našem serijalu, jer uistinu se čovjek u nekoliko navrata bori doslovce da udahne zrak, jer je izgubio sve što je imao, svoju kćer, 26 godina, jedinica, diplomirana pravnica koja mrava nije zgazila, koja nikome nije rekla grubo riječ. Žena je ubijena brutalno u centru centra, u srcu glavnog grada Hrvatske. No. I nažalost tu još uvijek traju rasprave, ali svakako i to je jedan intrigantan slučaj. Jarak, pratio si Crnu kroniku godinama, cijelu karijeru. Koji je možda tebi taj slučaj koji je najgori, najjezovitiji od svih? Pa recimo, general Ivan Korade je ubio 15-godišnje Gorana Hudića samo zato što je Goran vidio kako mu je prije toga netom ubio baku. Recimo, to je zločin koji je najgori što može biti. Pukanić i Franić su ubijeni u terorističkom napadu. Zamisli, država je rekla da to nije teroristički napad, pa su primjerice odbili žalbu, tužbu obitelji Franić, jer eto, to dizanje eksplozivom u zraku, u srcu glavnog grada, nije teroristički napad, što je tragično, nažalost, nije smiješno, nego tužno. Ali ono što bih ja rekao, ja ovdje donosim priču iz prve ruke, jer ja sam, a ti to dobro znaš, o svim tim događajima izvještavao u živo. Sjećam se da smo se sreli kad smo Korade pratili. Sjećam, lijepo. Dakle, ja doista, nekad ljudi radi dokumentarne filmove, pa rade po izjavama svjedoka, rade po nekim sjećanjima, po nekim googlovima, tražilicama. Međutim, ja sam bio i Korade, i Pukanić, i Hodak, i Ivana Hodak, ja sam bio tamo. A ako nisam prvi među prva tri koji je došao tamo, i danima izvještavao o tome. I doista donosim i neki svoj kut, trudim se biti objektivan, jer ima puno tih sitnih, intrigantnih dijelova. Recimo, ta priča oko Radi koju također radimo. Jer, recimo, čovjek je 5. kolovoza 95. godine bio apsolutno najpopularniji Hrvat. Jer je, znaš, da je digao hrvatski stijeg na tvrđavi u Kninu. Međutim, čovjek je nakon toga terorizirao, maltretirao cijelo Hrvatsko Zagorje, i pitanje je što je država učinila da to spriječi. Je li čovjeka trebalo hospitalizirati? On je uhićen 97. godine. Imamo i čovjeka koji ga je uhitio, to je general Mate Laušić. Dakle, imamo sva ta svjedočanstva. Dakle, je li se mogao spriječiti taj zločin? Znači, je li on trebao biti hospitaliziran, poslan na prisilno liječenje? I zamisli, i u tom slučaju obitelj Hudić je odbijena, jer vidi čuda, Ivan Korade nije bio djelatno vojno lice, pa oni ne mogu dobiti odštetu jer se nemaju od koga naplatiti. Ubio je, ponavljam, dijete od 15 godina samo zato što je isto to dijete vidjelo kako je 20 sekundi prije ubio njegovu baku. I to su neke priče za koje pitala sam je na početku, pa da ti odgovorim. To su priče za koje, ono, never ending story. Jer to treba raditi i ponavljati s novim detaljima, zato što mi živimo u ovoj zemlji. Ne živimo mi u Americi ili u Rusiji, ili ne znam, u pojasu Gaze. Mi živimo u Hrvatskoj gdje su takvi ljudi bili među nama. I zato je jako važno da se zna tko je naručio ubojstvo Pukanića, zašto se nije spriječio Korade, tko je ubio Ivanu Hodak i zbog čega. Pitaću te, jučer smo radili za direktora nakon što je Zavadlav dobio 40 godina zatvora, što je jedna od najvećih presuda koju smo imali, maksimalna kazna, pa smo radili prilog o priču o najvećim hrvatskim ubojicama. Zapravo se čovjek iznenadi koliko se groznih stvari ovdje dogodilo. Koje još slučajeve ćeš obrađivati u tom svom slučaju? Imamo još, nabrojao sam ti ove koje smo već napravili, imamo još 4 ili 5 slučajeva na kojima trenutno radimo. U fazi smo, ajmo reći, istrage. Nemoj sve ispričati, neću, da ljudi gledaju. Neću da ljudi gledaju, ali kad si spomenula Zavadlava, moj kolega koji je koautor sa mnom, scenarist i režisar Dario Todorović, je napravio fenomenalan dokumentarac o Filipu Zavadlavu. Moja preporuka svim tvojim gledateljima, znam da ih je puno, odite na platformu Vojo i imate doista na toj platformi jedan dokumentarac koji vrijedi pogledati. Radi se o Zavadlavu koji je jučer osuđen na 40 godina. Dakle, čekaj da te pitam, sad kad si spomenuo Darija Todorovića, on je s tobom jedan od autora, imaš novinarku Marijanu Čikić, imaš snimatelja Lutvu Mekića, stvarno bolje ne može. Pa ja mislim da je to dream team. Evo, nabrojali se sve. Dakle, Dario je genijalac koji svaki kadar vrti 5 puta prije nego što ga emitira. Marijana Čikić je prekaljna reporterka, istraživačka novinarka koja je radila i u RTL-ove potrazi i na još nekim projektima i koja je pročitala sve te 1000 stranica spisa. Lutvo Mekić je
direktor fotografije, umjetnik, evo, odobravaš to, i Rudolf Sačer, tonski snimatelj. Dakle, rekao bih jedan dream team i ja se nadam da smo uspjeli u tome da ljudima donesemo nešto zanimljivo i intrigantno i duboko vjerujem da ovo premium sadržaj. I duboko vjerujem da je ovo sadržaj. Ovo nije clickbait, ovo nije, dakle, ovo nije sadržaj s kojima možeš se naticati sa nekim šovovima i doskočicama i poskočicama. Ovo je stvarno pravo istraživačko novinarstvo u koje je uloženo mjeseci i mjeseci ozbiljnog rada. I ja se nadam da će gledatelji sav taj trud, energiju i volju i želju prepoznati u finalnom proizvodu na RTL-u. Krećemo kroz nekoliko dana i nadam se da će sve biti dobro. Jarak, zvuči jako zanimljivo. Veselim se tvom šovu. Hvala ti na svemu i sretno ti. I nadam se da nećeš izvještavati ispred moje kuće. Pa, to nikad nije isključeno, nikad ne reci nikad. Ali hvala tebi na pozivu i prilici da objasnimo ljudima što radimo. Hvala. Sretno. Hvala.